Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Financijski horoskop za mjesec maj 2024. U maju ove godine većina horoskopskih znakova doživjet će financijski uspjeh. Neko će dobiti obećavajuću ponudu za posao, neko će imati dobar razvoj u karijeri. Ukratko, posljednji proljetni mjesec 2024. je povoljan kako u sferi rada, tako i po prihodima i velikim kupovinama. U nastavku poslušajte šta vam donosi mjesec maj po pitanju financija. Ovan, u maju će ovnovi morati da pokažu sve svoje profesionalne vještine i kvalitete. Poprilično povoljno vrijeme za napredovanje na ljestvici karijere i promjenu polja djelovanja. Međutim, može postojati određena poteškoća na putu ka ostvarenju vaših ciljeva. Bik. U narednom mjesecu bikovi će imati nove izglede za karijeru. Važno je biti otvoren za promjene i slušati svoju intuiciju prilikom donošenja ključnih odluka. Ovaj mjesec može ponuditi priliku za profesionalni razvoj ili pregled tekućih radikalnih zadataka. Blizanci. Za blizance će maj ove godine biti period financijskih promjena. Budite spremni na njih. Možda ćete do neočekivanih troškova ili promjena u prihodima, pa je važno pametno upravljati svojim financijama. Nemojte se bojati poduzeti nove korake ili investirati u obećavajuće projekte. Rak. U maju rakove mogu očekivati nove prilike ili čak unapređenje na poslu. Spremite se da iskoristite svoje vještine i talente kako biste dosegli nove neslućene visine. Međutim, zapamtite da vaš uspjeh zahtijeva marljivost i posvećenost. Budite dosljedni u postizanju svojih ciljeva i budite spremni na prepreke koje se mogu pojaviti. Lav. U maju se lavovima otvaraju izgledi za karijeru. Povoljni astrološki aspekti će doprinijeti vašem profesionalnom razvoju, dajući vam energiju za postizanje vaših ciljeva. Pripremite se za mogućnost napredovanja. Može vam se ponuditi i nova pozicija. Djevica. Djevica očekuje poprilično povoljan mjesec. Vaši šefovi i nadređeni kao i kolege vas cijene i moguće je unapređenje. Zvijezde savjetuju ovog mjeseca da se približavate ljudima koji mogu uticati na vaše emocionalno stanje. Ako planirate veću kupovinu, razmislite o svakom detalju prije implementacije. Vaga. U narednom mjesecu vagama će se otvoriti izgledi za razvoj karijere. Vaši talenti i vještine će biti prepoznati. To može dovesti do promocije i priznanja od strane kolega i menadžmenta. Morate završiti važne projekte i ostvariti svoje ciljeve. Škorpija. Tvrdoglavost i upornost Škorpija ovog mjeseca može dovesti do sagorijevanja u poslu. Ovo su odlične osobine, ali ne zaboravite i na odmor. Bolje je izbjegavati sukobe s kolegama i nadređenim, jer može loše završiti po vas. Pokušajte biti i svjesni svojih troškova. Strijelac. Za strijelčeve će maj ove godine biti povoljan ako poboljšaju svoje psihoemocionalno stanje. Mir, jednako uspjeh na poslu. Pokušajte izbjeći stres i počastiti se. Na primjer, kupite nešto što zaista dugo želite. Jarac. Jarčevi će također imati sreću u financijskom smislu, ali ne zaboravite na odmor i opuštanje. Važno je pronaći sredinu i nikada ne prestati vjerovati u sebe. Budite oprezni prilikom potpisivanja važnih dokumenata, jer može se desiti greška. Vodolj.
Vodolija. Vodolije će u maju ove godine imati odličnu priliku da ostvari svoj potencijal. Ne propustite ovu priliku. Posao sa skraćenim radnim vremenom je naravno dobar, ali ipak vrijedi posvetiti više truda i pažnje svom glavnom poslu. Ribe. Ovog mjeseca ribama se savjetuje da ne zaborave na svoje interese i lični život u potrazi za poštovanjem nadređenih. Vjerujte, vaš rad neće proći nezapaženo. Budite oprezni u komunikaciji s kolegama. Mogući su nesporazumi. Sretno. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.